Idemo odmah i uživo do Zagreba i našeg reportera Marina Verišića. Marine, kako je dakle stanje javnozdravstvenog sistema Hrvatske u ovom trenutku i šta je još ministar zdravlja rekao o razlozima upućivanja poruke o potrebi mobilizacije u zdravstvu koja je, kao što smo čuli, već na snazi? Anne-Marie, ova situacija se pogoršava iz dana u dan. Međutim, sad ministar upitan nakon ove Facebook izjave zapravo i nije znao konkretno objasniti na koga je mislio. Rekao je da se slikovito izrazio i rekao je da će se prepoznati oni koji proziva. Tek kasnije, upitan onako neslužbeno, nakon što su se uključile kamere, na upit novinara, zapravo je kimnuo glavom kada smo ga upitali misli na liječnike primarne zdravstvene zaštite, odnosno obiteljske liječnike. Očito misli da bi ti ljudi trebali cijelo vrijeme biti na raspolaganju svim pacijentima koji nužno ne boluju od COVID-a, da koriste telefone, da im cijelo vrijeme budu na raspolaganju i preko e-maila, te da očito pričekaju ako ne moraju slati svoje pacijente na bolnička liječenja. Rekao je kako svaka bolnica može postati COVID bolnica, ali da se to želi izbjeći, da i ostali pacijenti moraju dobiti svoju osnovnu zdravstvenu njegu. U KB Dubrava rekao je da će danas biti upućeno 10 respiratora i 5 intenzivista. Osim toga, naglasio je kako će sve ustanove moći zapošljavati zdravstvene djelatnike bez javnog natječaja. Treba napomenuti također da je Julije Meštrović iz KBC-a Split danas rekao da ima jako lošu situaciju, da mu se udvostručava svaki dan broj pacijenata koji su teško bolesni. Ministar zdravstva rekao je da će svima pomoći koliko može. Pohvalio je još jedan put sve one koji su na prvoj fronti, sve epidemiologe. Kada govorimo također i o praćenju kontakata svih koji su se zarazili, tu je rekao da situacija nije optimalna. Moram reći, još jučer ministar financija Zdravko Marić rekao je da će ukupna COVID kriza Hrvatsku koštati 30 milijardi kuna, odnosno da će za toliko biti manjkav hrvatski proračun, znači falit će otprilike 4 milijarde eura, te kako se ova situacija iz dana u dan pogoršava. Puno ti hvala na svim ovim informacijama. Bio je to Marin Veršić, uživo iz Zagreba.